Sagovornica je Bojana Božanić, direktorka javnog preduzeća Gold Gondola. Evo, najavljen je i početak, dakle, odnosno nastavak radova na izgradnji početne stanice gondole. Da čujemo kada i šta ti radovi podrazumevaju. Pa kao što smo najavljivali, ova nova građevinska sezona donosi početak radova na prvoj stanici gondole, dakle u centru iznad pijaca, tamo gdje treba, dakle, treba da krene gondola, kreću radovi na postavljanju temelja za stanicu i postavljanju svih onih elemenata koji tu stanicu i čine. 26. marta u ponedjeljak dogovoreno je sa izvođačima radova da se krene u aktivnosti, sve pripremne radnje, prijava radova su završene, tako da evo, vrijeme će da se vjerujem poslužiti, najavljuju lepo i sasvim sigurno da će radovi krenuti i da će sve biti završeno u onako planiranoj dinamici kako je to bilo i sa ovim prethodnim radovima na posljednjoj stanici. Bilo je govora da će se graditi i objekat početne stanice. Pa upravo to, dakle, taj objekat početne stanice isti kao i objekat posljednje stanice. Dakle, to su elementi koji se sklapaju i ta stanica neće biti u stvari, da kažem, neki objekat u koji će se ulaziti, već je to platforma odakle kreću kabine, dakle, odakle kreće gondola. Ono što smo najavljivali jeste da pored ćemo raditi upravnu zgradu gdje će da bude sedište firme, ali svakako ti radovi će krenuti sigurno nešto kasnije dok se završe papiri vezano za projekat i dokumentaciju, ali sasvim sigurno na istoj toj lokaciji, dakle neposredno uz početnu stanicu koja, ponavljam još jednom, predstavlja platformu za polazak kabina. Nedavno ste se vratili sa sajma turizma u Moskvi. Kako je turistička ponuda Zlatibora tamo predstavljena? Tako je, ovaj sajam od 13. do 15. marta je izuzetno posjećen i mi smo bili vrlo zadovoljni na štandu Turističke organizacije Srbije gdje je nastupala Turistička organizacija Zlatibor zajedno sa gondolom. Tokom sajma imali smo brojne sastanke sa različitim agencijama i turoperaterima iz Rusije, ali iz Belorusije, iz Grčke, iz Bugarske i verujem da će ti naši napori, odnosno i svi ti naši sastanci uroditi plodom. Imali smo sastanke i sa predstavnicima gubernija u Rusiji sa idejom da se prvo radi na razvoju turizma, zatim na razmeni proizvoda također i verujem da će gubernator Kaluge u narednom periodu i posjetiti Zlatibor i vidjeti kakve to potencijale mi nudimo. U svakom slučaju, već nekoliko godina nastupamo na ovom sajmu i zaista smo sada zadovoljni kako je to išlo i koliko se, da tako kažem, ta naša ponuda dobro Zlatibora pre svega predstavlja u Rusiji. Rusi su zainteresovani, brojni ljudi koji su dolazili na štand su već pominjali da su bili ili da žele da dođu, tako da očekujem da će svakako biti porast broja gostiju pre svega iz Rusije u narednom periodu. Zašto su Rusi konkretno zainteresovani na Zlatiboru i da li imate informacije da će neka ruska delegacija uskoro posjetiti vaše mjesto? Pa oni su zainteresovani najviše za taj zdravstveni i sportski turizam. Također zanimljivo im je da obilaze manastire, crkve i slične, da kažem, spomenike naše kulture i istorije. I o tome smo i razgovarali, to smo i nudili. Također predstavili smo i virtualnu turu trasom gondole. Izuzetno im se sviđa Zlatibor, kažu da ih oni ljudi koji su bar bili podsjeća na Krim, samo što nemamo more, ali sigurno da oni koji dođu ovdje i osjete ovaj vazduh, da će se sigurno ponovo vratiti, bar je tako bilo do sada. Kao što sam već pomenula, dakle, mi smo razgovarali sa predstavnicima oblasti Kaluga u Rusiji, koja je negdje oko 200 km udaljena od Moskve. Razgovarali smo na različite teme i vjerujem da će jedna njihova delegacija, kako smo se dogovorili, u narednih nekoliko mjeseci posjetiti Zlatibor kako bi mogli da vide potencijal, odnosno prosto da uvide sve potencijale sa kojima mi raspolažemo i da pored dogovora o razmjeni turista malo konkretnije dogovorimo i razmjenu proizvoda ili saradnju u oblasti poljoprivrede. Također razgovarali smo i o bratimljenju sa jednom opštinom koja je, da kažem, broja stanovnika kao i opština Čajetina u oblasti Kaluga i sve to bi trebalo da konkretizujemo kada predstavnici Kaluge budu došli kroz nekoliko mjeseci ovdje na Zlatiboru.